Nakon punih 10 godina iscrpnih istraživanja u postupku za proglašenje blaženim i svetim fra Ive Perana, u nedjelju 3. listopada na blagdan Gospe od Ružarija u istoimenoj župnoj crkvi u Kaštel Starom svečano je obilježen završetak tog biskupijskog postupka. Proces se nastavlja u Rimu pri kongregaciji za proglašenje blaženih i svetih. Fra Ivo Peran, meni se čini, ne zato što je frata naše provincije, nego istinito je da je sve prisutni čovjek i dalje poslije smrti u našoj crkvi. Ja ne znam koji bi to čovjek bio više svojim talentom, svojim darom, pa i svjetočanstvom prisutan u ovoj našoj crkvi. Posebno je prisutan po pjevanju bogoslužja, jer fra Ivo je zaista opjevao. Jednostavno, on je bio pjesma svetoga otajstva, otajstva crkve nadasve Euharistije. I mi smo danas ovdje došli spomenuti se, reći hvala. Imamo za sve razloge koje je nabrojio naš nadbiskup razloga reći hvala. Ja ću reći samo za fra Ivana Perana. Hvala Bogu za njegov dar. Hvala njegovoj obitelji što ga je donijela na ovaj svijet u savezu sa Gospodinom. Hvala ovoj župi koja ga je iznjedrila i dala našoj provinciji i darovala crkvi u Hrvata i darovala zaista hrvatskom narodu. Čitav biskupijski postupak uz određene komisije vodili su delegirani sudac u postupku don Josip Delić, promicatelj pravde fra Jure Brkan, tajnica Renata Jukić te vicepostulator fra Bernardin Škunca. Don Josip Delić ovom je prilikom župljanima Kaštel Starog i nazočnim gostima iznio tijek cijelog postupka, od pribavljanja dokumentacije vezane za duhovnost, život i smrt fra Ive Perana, ali i njegov stvaralački rad, u kojem je bogat opus od skoro 100 vokalno-instrumentalnih skladbi s posebnim naglaskom na 18 skladanih misa. U postupku se razgovaralo sa 31 svjedokom, među kojima su bili biskupi, članovi fra Ivine obitelji i laici koji su o njemu svjedočili. Rad ove komisije uz njihovu relaciju potpisano od svih članova komisije, njih je 8, uz ocjene bogoslovnih ocjenitelja, dvojice, šalje se u Rim, a ima 420 stranica. Iz svih spisa fra Ivana Perana uzeti su neki tekstovi i svjedočanstva koja posebno govore o njegovu životu, krepostima i glasu svetosti koji uživa fra Ivan kod redovnika, svećenika i Božjeg naroda, i to isto ide u Rim 152 stranice. Prema odredbi upute kongregacije za kauze svetih, izvršen je i prijenos posmrtnih ostataka sluge Božjeg fra Ivana Perana iz Franjevačke grobnice u crku navještenja blažne djevice Marije u Košljinu. O tom činu dokumenti šalju se u Rim. Sve ovo nabrojeno uz fra Ivanove objavljene knjige, 8 pučkih misa, s Kristom i usmrt, mali cvijet Istre šalje se u Rim u hrvatskom izvorniku i po 2 primjerka ovjerovljenog prijevoda na talijanski jezik, uz posebno pismo nadbiskupa, njegova delegata i promicatelja pravde. Ovim danas završava na dan uoči smrti svetog Frane, proslave smrti svetog Frane, utemeljitelja Franjevačkog reda, ovaj biskupijski postupak, a počinje onaj u Rimu u kongregaciji za kauze svetih. Pa vas sve molimo da molite da Bog po zagovoru sluge Božjega Ivana Perana učini neko čudo. Čudo kojim će biti potvrđen život kreposti i glas svetosti fra Ivana Perana, da bi bio od crkve službeno proglašen blaženim, a onda i svetim.
Nakon svečanog obilježavanja završetka biskupijskog postupka, vjernici u Kaštel Starom tradicionalno su centrom svoga mjesta prošli u procesiji s kipom Blažene Gospe Ružarice, nakon čega je ispred župne crkve služena misa koju je uz župnika Don Franka Prnjaka i nekoliko svećenika predvodio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Samo bi ovdje htio jednu misao o Euharistiji, koju je Ivo izrekao. Bijah pol sata s Isusom u svetohraništu na koru, vjerojatno gore na Košljunu, bez riječi, a koliko toga sam čuo. Ovih nekoliko trenutaka ne bih dao za sve blago, Bože moj, kako mi to ne znamo cijeniti. I sumirajući njegov život sa njegovom mišlju, evo to želim popratiti, jedino što bih još želio ostati na zemlji jest da poslužim kao blagovjesnik, nosilac radosti, posrednik radosti ljudima, da budem nekako Kristov odsjev, odsjev Kristove dobrote, strpljivosti, razumijevanja, opraštanja, ljubavi bez granica, služenja bez ikakva očekivanja uzvrata, da u meni ljudi osjete Boga blizu. Evo, možda najbolje ove riječi mogu sažeti čitav njegov bogat život. Kaštelanine, ne zaboravi, evo nas ovdje na ovom zemaljskom putu, prati nas s neba da bi mogli, evo i mi koji smo ovdje na ovom životnom putu, ti si stopirao, stopist, znao si di ti je cilj i u svim ovim fazama išao si prema tom cilju, zagovaraj i pomozi nama svima, osobito našim obiteljima. Amen. Fra Ivo Peran bio je ponosan kaštelanin, iskreni domoljub i ljubitelj ljudi svega svijeta. Oduševljeni Franjevac, gorljivi svećenik i hrabar svjedok kršćanske vjere. Glazbenik, prozni pisac i pjesnik, sportaš, igrač i pratitelj sportova, te radostan fratar svega života i iskreni navjestitelj mira i dobra svim ljudima. Molimo i mi za uspješan nastavak postupka njegove beatifikacije.